Došao je kući, vratio se supruzi i dvojici sinova. Nihrad nerado govori o nesreći, trećoj koju je preživio u rudarskoj jami. Ono, kad bi neđe on udari, ali se moglo izići, sad nije moglo makijeti. Sad ste bili zablokirani, niste mogli nikdo. Sad sjedili i čekali smrt. Dok je trajala drama u rudniku, doma se odvijalo, govori supruga, grozničavo iščekivanje. Nema se tu šta puno priče, to su traume, to su... Ne znam, 20 sati, ne znam, života od vijesti do vijesti smo živi. U glavi se premotavaju slike. Ovaj rudar više to ne može biti. Ako voda ne ide na leš. Jer ona ne bi više smio sići. Pitanje je egzistencijalno, te odluka još teža. Šta god njegova odluka bude, ja sam uz njega. Pa ako ne može ni narudnik, pa i gdje god bude, živit ćemo kako i vas narod živi. Ma naroda koliko hoćeš, nima ni posta, nima ništa. Rizvanovići su tradicionalno rudari. Rođak iz susjedne kuće nije preživio nesreću. Međutim, selo je ovisno o rudnicima. U Vrseljama gotovo svaka kuća ima rudara. Dio njih jutro se otišao na posao, ispraćeni su s posebnom zebnjom. Više nego ikada ovdje očekuju da se rudarima poboljšaju uvjeti rada. Obitelji i prijatelji okupili su se dočekati još jednog rudara koji je bio zatočen u jami Raspotočje. Kažu kako nesreća nije nikakvo iznenađenje. Svaki koji je silazio dole, očekivao je svakog trena da je moglo biti. Svaki radnik je bio svjestan. Ali ste morali ići? Ali moraš ići raditi. Obitelj, osobito majka koja je davno u rudniku izgubila oca, protive se povratku u jamu Raspotočje. Za mene normala ne ulazi tu. Moj pošto. Mene ne bi niko natruo. Protiv gorskih udara se ne može, no u opasnim jamama se ni ne treba raditi, govore u tradicionalno rudarskome kraju. Ivan Pavković, Al Jazeera, Zenica.